Pozdrav ljudi i dobrodošli došli u 13, a uh, nadamo se najsretniju epizodu uh, Alex Comedy set podkista. Ja sam Alex Ovršarić, dobro došli u epizodu i imam novih. Ne znam koliko minuta za vas svi ćemo kad snim ovo izmontiram, onda ću znat koliko je to minuta za vas. Ono što bih htio reći da uvijek se možete pretplatiti na ovaj kanal, učiniti mene jako sretnim jer cijenim svaki like, svaki subscribe. Uh, drago mi kad komentirate kad imamo malo dijalog kad saznam šta želite od svega ovoga, šta mislite o materijalu koji pričam ovdje, glupostima koje ovdje valjam. tako da uvijek možete ostaviti komentar bilo kako da on je, bio je tamo samo tamo zapis ako stavite ili nešto više, super. I ako slušate opriko iTunesa, drago mi da slušate na iTunesu, iako je opriko Soundclouda, vas je dvoje slušalo pa sam ukinuo u Soundcloud. Uh, I eto, uh, nastavljamo dalje. Ono što bih htio reći odmah ovaj na početku je, vjerujem da ljudi koji slušaju, koji su slušaju ličer na live, najme 20. 20. <laughs> jednog 20. nego samo 29. sada, ovaj mjesec, uh, imam svoju premijeru novog šova Dosluce. Zove se Dosluce iz Dosluce, ja mislim da svi znamo zašto se zove Dosluce koji slušaju ovaj podcast. Uh, moj novi one man show Dosluce ima premijeru 29. i kada su danas u prodaj, već su u prodaj, a ti ako odeš na Entrio i upišeš kod doslovce 9, znači sa brojem 9, no pišeš onako malim slojima doslovce i onda samo još dodaš broj 9, a, moćeš kupiti karte za 30 kuna. A, karte za 30 kuna su u ograničenim količinama, tako da požuri se kupi prije nego što svi kupe za 30 kuna, ima ograničeni broj mjesta, ovo je premijera, ovo se uvijek ljudi rasproda u roku od par dana. A, tako da nadam se da će biti ovaj put, nadam se da vas zanima moj novi materijal, novi materijal je rađen jedno godinu dana, više od godinu dana sam smišljao ovaj materijal koji ću izvesti sada. A, prvi put će biti izveden u, u formatu, tako da jako se veselim, bit će u saksu 29. i ako hoćeš, V opisu ovog videa imaš link na EntryoHyre, tam upišeš uh, promocikod doslovce 9, ki ti je tukaj isto tako v opisu, upišeš, stavil sem in kod v opis, ker vem, da ta opis niko ne čita, razen kad ljudem kažem kod je v opisu, <laughs> tako da, uh, doslovce 9 upišeš na EntryoHyre, ispod ovog videa imaš link, kupi uvoznice, kupi koliko hočeš uvoznica, dok jih ima. jer mi, i bit će ih, bit će ih za 40 kuna, e, malo duže vremena sigurno dok se ne rasproda e, na 50 kuna je dan, ali vjerujem da će se rasprodati puno prije, možda neće, vidjet ćemo ali ima jako ograničeni broj ulaznica za 30 kuna i to je zašto, za vas koji ljudi koji slušate podcast, koji me ovdje pratite koji sam rekao, evo, cijenim svaki vaš subscribe tako da, ono, kupite ulaznice, vidimo se, i ne znam kad će biti sljedeća repriza Uh, imam i one man show iz komunikacija, tako da njega ću reprizirati, tako da još tu su ostali dečki, sad preselili smo se u novi klub, pratite line na svim mrežama, imate također sve linkove u opisu, i mene možete pratiti na Instagramu i na Facebooku, i to je to, ono, nam se da se vidimo 20. ja sam jako uzbuđen, i vjerujem da će biti dobro, vjerujem da će biti dobro, da bi bio sam moj vikend, evo sad ću malo krenuti materijal, bio sam moj vikend, Uh, sam bio, uh, malo sa sam bio u rijeci, bilo je super i tako, ali ono, cijeli taj put sve je super, sve je odlično. Ono što me najviše zvičiralo je sljedeće. Ono što me zvičiralo autocesta. Znači, sad je ono zadnji vikend, uh, danas je škola počela svi roditelji su oni iskoristili taj godišnji do kraja. Ostali do te granice, da, uh, je užasna gužva bila. I užasna gužva se je iz dva razloga. Znači, išao ono, sam na autocestom sam išao i iz dva razloga je bila gužva. Jedan razlog je stvarno puno auti razumijem sve ok, to je to, ima nas puno, treba oprezno voziti, treba držati razmak i sve to, ali ako ti ne voziš, znači ovako, znači ima bržih auta, ima sporih auta, i to je taj hrvatski mentalitet koji meni tako ide na živce, radi se o ovome, znači ja ne znam kako puta sam ja danas prestigo pa aute u desnoj traci, što inače ilegalno, inače je ilegalno to raditi, ali ja danas nisam imao izbora, nisam ih najvjeno prestigo, pa pa ne, nego svi se prebacu u lijevu traku jer kao oni su najbrži, oni sad će se pristizat i ja doslovce imam ispred sebe jedan auto koji je od mene u daljem 500 metara i ja naravno da mu se približim na 50 metara, ja moram pristići pet autiju. I se ono, ja ono, ne, ja njima dam vremena da se oni vrate u moju traku, ne, ne, oni piće po lijevoj traci, to je to, znači kad je gužva, Hrvati imaju ta mentalitet, ja sam u lijevoj traci, ja sam najbrži, a nisi najbrži, nego prestigni jednog i makni se. I to se dogodi, znači što se to dogodi, to se dogodi zbog one ekipe koja vidi autobus na 4,7 km od sebe i kaže, znaš šta, ja vidim da on ide 90, ja idem 92 i pol, ću sad napraviti? Ja neću sad voziti do autobusa, nego ne, ja ću sad odmah u ljevu traku i onda ću ja lijepo tad, kad tad, Kad ja dođem tamo do Siska, ja ću tamo prističi ta avtobus. Krenili smo sad iz Rijeke, do Siska sem jaz silno njega pristigel. Nato naravno ljudje vsi, ki jo ono brža vozi od njega, in normalno da brža vozi, nekje celo ono vozi brže od limita, što je dopušteno. In onda naravno ne more prističi, nego vozi za njega. In potem se stvori tako koleno, oni so vsi v levi trati, hoče prističi. Ampak ne, taj vozi svoj karavan, neki stari in ono vse dimi za njega, vozi neko lož ulje. jer on je vidio taj autobus. Neću on čekati autobus, ne, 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 nikad ne znaš, nikad ne znaš, možda će ta ljeva traka nestat. Možda nestane pa nećeš moći prestići taj autobus i gotovo će biti. Znači najbolje sad odmah, ja zato predlažem svima, znači samo po lijevoj traci. Ne znam koliko puta, meni to je koji put bude ono baš metafora za život. Znači ja imam jednu sliku, stavio sam bio na net i napisam čak i članak o tome uh, za jedan strani časopis prije puno godina. je kao, ovo to je moj život. I baš je bilo ta onako ono slika iz auta, gdje ono sa lijeve strane vidiš ispod da ima jedno sedam auta sa desne strane nema nikoga. I to je to jer si da su najbrži, da su najbolji i to je metafora nekako ono da ne moraš kao ne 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 treba meni knjiga, ne treba meni učenje, ne treba meni ovo, ne treba meni savjet kolege koji je stari od mene. No ja sve znam najbolje, ja sam ono sve cool najbolji i onda ovi tu ljudi koji kao našta ti su u lijevoj traci. I ovi koji su u desnoj traci misle, se, šta, kao, ajde ja ću počitati koju knjigu, poslušat ću koji savjet i to sve. I onda na kraju, ono, ti koji su u bržoj traci, imaš možda bolje auto, brži auto i to sve, bolji su u životu, ono, imaš pare ili nešto tako, kao više teh nekakvih, recimo, prilika i šansi. I onda neko koji se vozi u toj desnoj traci, koji zapravo ima manje para, manje prilika i to sve, pametnije, i pristignete, brže dođe do cilja nego ti, dođe do toga i možete imali isti cilj, a isti cilj može biti isti posao i onda njega zaposlite tebe, i ti kao, pa kako su njega, zato jer je on pametan, zato je išao polako i to napravio. I to mi nekako ono, i to mi uvijek padne na pamet. Uvijek kad nekog, kad to tako, a ne volim, ja se ne volim voziti u ljevoj traci blendat ljudima i mrzim to ljudi koji rade meni. Onako nabiju ti se, riskiraju sve živote i njegovi, i moji, i svih okolo i onda ti blendaju. Nemojte biti taj kreten, molim vas, nemojte biti taj kreten, ikada, ikada nemojte biti taj kreten. Ima još jedna stvar koja bih tijela. To sam vidio meme, sam vidio na internetu, In gre za to, kako se zove, kot. Kot cure, da vam se je ikad zgodilo, da dečko odeje nekom novi, novi restavracij, in čak ne je v novi restavracij, ne samo da odeje v novi restavracij, ampak brez vas proba neko novo hrano. Mi je to cura pokazala, in to je to, jaz to kužim, jaz ja, ja to kužim. Ja takve, meni je to super, meni je super biti v taki vezi, kjer skupaj, eno, proba vse nove stvari, kjer skupaj uživamo in to vse. I onda je dosad se kužim, znači, to može biti drama do te granice, da je kao, znaš ono, ono, znaš ono kao, pro, probao sam nešto bez nje, šta da je kažem gdje sam bio, da kažem da sam bio u restoranu, znaš šta, bolje ne. Mislim da je sigurnije da ja njoj kažem da sam bio s nekom drugom ženom, da smo se jebali i tamo sve, jer to će mi ja mislim lakše oprostiti nego da sam i probao novu hranu bez nje. Mislim, naravno da izmišljam ovdje, ali ne, kužim, kužim, znaš kao ono, probaj bez tebe. I kao komentar na tem meme je bio kao šta radi tom trenutku, šta radi tom trenutku? I, kaže ona je sama sebi odgovorila, kaže kao ja se naći potpuno novog dečka jer ovo nema smisla, on me sigurno ne voli. I to je, ja iskreno obožavam, znači ona ne znam koliko vas ovdje u vezama i koliko nije, ja dosta pričam o vezama i o prekidima u, u svom stand-upu. Meni je to je jebeno jer iskreno meni je to osobno i iskreno je to sve što ja vama pričam. Ali ja mislim da od tih stvari se sastoji vezu, tih probanja, naš ono dijeljenje iskustava, naš ono, kad imate neke priče zajedno, jer znate ono kad ste pijeni, ja sam već u priješnjem podcastu rekao da ono trebate se napiti i vi vidjeti da ste jedno za drugo, mislim da je to full tajna, ali isto tako mislim da je također bitno da ono, imate nova iskustva. I znači, kad si s ekipom, ono kad imate, e, sjećaš ono kad smo bili tamo pa napoli, smo se sjećaš kad smo bili na skijenju, se sjećaš kad smo se ono razbili, se kad smo, ne znam, ukrali jabuke i tako nešto. I onda, znači ono, moraš imati ta iskustva da imate svoje priče. Jer ako nemaš svoje priče, onda nema tih iskustva, ništa vas ne spaja zajedno. Nema tih good old times, ta dobra stara vremena koja su toliko jebena i kao mi je bilo jebeno. I to je ono koje želiš nova iskustva graditi, nešto novo napraviti, ali tako da, ono, neš, i pozdrav ljudima koji su se zajebali i tako išli novo nešto provest. Ja nikad nisam ništa, moram priznat oko. Ja, ja, bi fejko, ja bi fejko, ja bi dosta bi napravio. Niša bi tamo ponovo sa njom rekao, mmm, fejko bi to oduševljenje, nikad nisam bio ovdje. Mislim da je to sigurnije, mislim da je, ja bi ono u grobu ponio tu laž, ali mislim da je to sigurnije za moj život i za život ljudi koji su u restoranu. Mislim da ako je ono u pnms da, Mislim, da bi cura mogla, kako ste mogli poslužiti mom dečku hrano brez mene, in razbitamo cel restavran. In onako pa nismo znali, pa niste ga videli, samem je bil sa prijateljem, kako ste mu mogli poslužiti hrano. <laughs> Mislim, da je najbolje, da se znajdeš v tej situaciji, odi tamo, ne sme se tagat, ne sme slikat tu hrano, da ne boš bil kakšen dokaz o mobitelu. Pojedi, budi fino, in onda opet dođe z njom, in pojedi to, in pravi, hm, ne vem, šta ću naročiti, odglumi to, da si skroz to in evra. To je moj savjet. <laughs> to je ta ljudi od mene, ime sedaj poslušati, šta sem snimil, kar je bil Instagram Live, snimili smo to jučer, tako da imate, možete pogledati Instagram Live na mome Instagramu, še vedno, začel sem ga sad dostavljati, tako da do 8.00 večer ga boste pogledali, 24 ta 24.00 postaja. Znači, ponovit ću ovo, Ormaja pita, jesi li nekad zaboravio foru kad si bio na pozornici koju si spremio? Da. A, to se dogodi skoro svim komičarima, pogotovo sad kad imamo ove epizode. je jer pripremaš novi materijal i imaš novi materijal i novi koncept i više se fokusiraš na tu da je publika, da koju fora ide sljedeća, koja je sad bila, koliko pauzu pao, pa ko će fora biti nakon toga, jer možeš biti ono tri fore ispred publike. I onda se dogodi zapravo to da kao, aha, tako da, da da full super, otiš sam u neki improv koji nisam očekivao i onda se dogodi da zaboravim tu foru koju sam sljedeću htio ispričati i preskočim ju. Tako da, eto, to se dogodi da često tako se svim komičarima, ne samo meni, bude onako sviđu sa stage i kao joj, zabravi sam ovaj punchline, baš je dobar. Tako da nisam samo ja. Ima nas tu dosta. Nerd pita, kakva je budućnost hrvatske komedije? Ovako, budućnost hrvatske komedije mislim da je odlična. Meni će biti sad uskoro 11 godina da se bavim ovime i ja kad sam počinio 11 godina svih uh, koji zanima kako sam ja počinio. Poslušajte podcast 8, 9 i 10. Uh, Čućete jako puno o meni, o mojem početku, o komediji kako je inače se razvijala, kako ja mislim da treba ići, šta treba da postaneš komičak, to je malo deseti nastup, deseti podcast. Ali ima tu svega, tako da mislim da je odlično, mislim da je odlično hrvatska komedija ide ja jako puta se susretnem sa time da ljudi kažu kao ha, hrvatski stand-up nije smiješan, ja ga pitam kad si bio na stand-upu, on nikad. To je nešto čime se ja borim već 11 godina, to je jako užasno, ali to je činjenica, tako da ja ne mogu ništa toga što Hrvati misle da su drugi Hrvati nisu smiješni i da je pervan samo smiješan i to je to. Ali ima vas dosta koji misle da su smiješni, tako da drago mi je da to mislite. Mm. I ono što... A, Mislim da je super, zato jer ljudi pokreću i u Poli, i u Rijeci, i u Splitu, i tu po Zagrebu ima više mjesta za nastupati, I u Osijeku, i ekipa po nastupa, tako da to mi je jeveno. <laughs> Lucija Franić, to je to, respekt, Šta se radi u do večer, Lucija kaže, iščekuje Aleksov live i daje dečku, i šalje dečku poruka da i on ide glat. To je goals, to je goals, ja vas obožavam, i tebi dečka, respekt, respekt, svaka čast, hvala na tome, tako da baš mi je drago zbog toga. Kejti, ako mi neko baci burger na stage, ja ću biti uh, najsretniji ikada. Ja obožavam burgere, probao sam sve burgere u Zagrebu, imam favorite nekakve. I... Oh, definitivno. Definitivno može burger na stage. Bac mi ga bilo kako. bac mi je, ja ću hvatiti pecivo i salatu i umak i meso i i složit ću se ja to sam. Samo bacite. Dom pa puding pudinci mogu prošli samo, da, puding samo ako je isprve otvoren, a ako nije isprvo otvoren, onda, ono, uh, molim te, u suzama odi uh, čaj iz dvorane i kaže, ja, ja sam glup i ne mogu otvoriti puding iz prve i nesposoban sam, i onda odi čaj. I evo ga, to je to za ovu epizodu. Drago mi je svi koji ste ovo pratili do ovdje. Uh, ne zaboravite, 29. moj novi one man show doslovce premijera u klubu Saks u Zagrebu. Imate u opisu doslovce 9 kod da kupite jeftinije karte. Uh, ne zaboravite se pretplatiti na ovaj kanal, to bi mi stvarno puno značilo, da znam koliko vas ima ovdje da pratite, da dobijete notifikacije, jer znam da propustite i na Facebooku i na Instagramu kad su pa poslušate. Ono što je također važno reći je, svaki Instagram, da je Instagram, podcast koji sam do sada snimio, nije nekakav, ono, da je nešto aktualno ili tako, tako da ga možete ga poslušati bilo kad, ako niste poslušali neku prošlu epizodu, poslušajte sada, a tu je linkana je cijela playlista na kraju videa, tako da kliknite na to, prepatite se na kanal, uživajte u daljim podcastima, pratite me na Instagramu Facebooku ako hoćete. I to je to ljudi, vidimo se 20. A do tada slušamo se još u podcastima sljedeći ponedjeljak. Ljudi, uživajte i bok!